Je li sve spremno, Miha? Jest, Rafo, anđeli su svi na broju, svi u zboru, haljinice su nam čiste i bijele kao snijeg, a trubači imaju trube, da vas čujem, trubači! Odlično! Samo još čekamo znak. Hladno je večeras i Mariji i Josipu je sigurno hladno. Itekako im je hladno. Svim ljudima je zimi hladno. Nadam se da su pronašli udoban smještaj, jer za roditi dijete majci treba biti ugodno i toplo. Ali Rafo, o čemu ti govoriš? Zar ti ne znaš što se događa? Zar ne znaš zbog čega još čekamo? Ne znam, Miha, što je bilo? Zar su se pojavili neki problemi? Rafo, zar ti stvarno ne znaš? Ne znam. Reci mi, nisu valjda Mariju i Josipa nekamo zatvorili? Nisu se valjda negdje smrznuli? Što se događa? Reci mi, Miha, reci brzo, brzo. Mali anđelčić je odletio dolje, u Betlehem, i vidio da je grad prepun ljudi. Sva su prenoćišta zauzeta. Što će sada biti? Ta Marija svaki čas treba roditi. Znam, Rafo, u tome i jest problem. Uopće ne znam gdje će se Marija i Josip smjestiti. I jako me strah, hoće li sve dobro proći. Mariji treba topli krevet i topla soba, a nema ih nigdje, nigdje. Sve gostionice su pune. Hajdemo brzo dojaviti ocu što se događa. Brzo, da ne zakasnimo, jer Marija se možda već porađa. Smiri se, Rafo, ta što ti je? Naš Bog i Otac zna sve što se događa. Zar si to zaboravio? Nisam, ali što ćemo? Kako ćemo pomoći Mariji i Josipu? Ja ne bih htio da se dijete rodi vani na hladnoći i snijegu. Znaš da su ljudi jako osjetljivi i plašim se da će se mali Božić smrznuti. Ja vjerujem našem Bogu i Ocu. On će se sigurno pobrinuti i za Mariju, i za Josipa, i za Isusa. Vidjet ćeš, vjeruj i ti. Vjerujem, Miha, naravno da vjerujem. Da kakav bih ja anđelčić bio kada bih u našega oca sumnjao. Vjerujem da će Bog Mariji i Josipu pomoći, ali već sam pomalo nestrpljiv. Htio bih da se Božić što prije rodi. Da pošaljem malog izviđača ponovo dolje. Da, pošalji ga, pa neka nam javi kakva je sada situacija. I je li se mali anđelčić vratio? Je, upravo je stigao. I što kaže? Je li ima kakvih novosti? Jesu li se Marija i Josip nekamo smjestili? Jesu li pronašli toplu sobu? Jel se dijete rađa? Čekaj, Rafo, polako. Mislio sam da su samo djeca malo nestrpljiva. A što mogu? Priznajem da sam i ja nestrpljiv jer jedva čekam vidjeti Isusa, jedva čekam. I ja, ali lakše malo da ti ispričam što mi je rekao mali anđeo. Je li on obletio sva prenoćišta i gostionice? Možda je on mogao pronaći neku praznu sobicu u kojoj bi Marija mogla roditi djetešce. Mali anđelčić upravo je čuo jednoga čovjeka, nekog gostioničara, u čijoj kući također nema mjesta. Čuo je kako Mariji i Josipu nudi da prenoće u njegovoj štali. Što? U štali? Pa što je tim ljudima? Mali Bog, mali Božić da se u štali rodi? To nije u redu. Pa on je Bog, mali kralj. On će navijestiti svima raj. Kako to može biti? To ne mogu dozvoliti. Idem odmah našem ocu sve javiti. Sve, odmah. Ma čekaj, Rafo, stani malo. Ta što te je spopalo? Daj, razmisli. Možda naš otac, naš Bog upravo tako i želi da se njegov sin, Bog i spasitelj u štalici rodi. Sumnjam da je tako, pa on je Bog. On se treba roditi negdje u dvorcu ili bar u najljepšoj sobi u nekom prenoćištu, a ne u štali, grozno. Ali Rafo,
Opet nagliš, nestrpljiv si i ne razmišljaš. Pa ne mogu razmišljati, Miha, jer sam uzbuđen, jer jako želim da malom Isusu bude toplo kada se rodi i da mu bude ugodno i lijepo, a ne hladno i još pikavo od slame. Ali Rafo, razmislimo zajedno. Naš Bog, naš Otac, sigurno je htio da tako bude. Ja sam uvjeren u to. A zbog čega Bog želi da se njegov sin, Bog i kralj, rodi u štali? Kao sirotan, kao prosjak, kao čovjek neznatan, mali. Čini mi se da ja odgovor na ta pitanja znam. Hajde, reci mi onda ako si baš tako jako pametan. Poznajući našega Oca, već odavno sam shvatio da je osim što je najveći, najbolji, najmoćniji, najdraži, shvatio sam da je i najmudriji. Onda mi reci, u čemu je mudrost dati da ti se sin rodi u štali, u hladnoći, u sjenu? Sigurno nemaju ni koljevku. Naš Bog je najveći, Rafo, ali on želi biti i najmanji. Zato je odlučio da se njegov sin u siromašnoj štalici na zemlji probudi. Kako Bog može biti najmanji, a najveći je? Kako to? Sada više ništa ne razumijem, Miha. Baš ništa. Božja veličina je u njegovoj skromnosti, Rafo, u poniznosti. Bog svakoga dana svakog čovjeka umilno zove, ali ne naređivanjem, ne svojom moći, ne prisilom, već svaki dan sklopljenih ruku sve ljude moli. Daj da po tebi budem vidljiv. Dopusti mi to, čovječe. Ali on može svim ljudima zapovjediti sve. On je moćan. On i sada može Mariji i Josipu pronaći najbolji hotel, najbolje prenoćište. Ali Rafo, naš Bog ne zapovjeda, naš Bog moli. U tome i jest njegova prava, istinska veličina. Nije mi baš sve jasno, ali ako ti kažeš, onda je valjda tako. Ja mu vjerujem i siguran sam da je on tako htio, da se njegov sin, Isus mali, rodi kao prosjak, siromašan, u štali. Tako će svim ljudima pokazati svoju ljubav, jer i najmanjem i najsiromašnijem i najjadnijem čovjeku Bog želi biti brat. Ovo mi jako mudro i pametno zvuči, Anđele, brate, i vjerujem našem Ocu svim srcem i umom. Vjerujem. Miha, čuješ li isto što i ja? Nije li to plać našega Božića, malog Isusa? Jest, Rafo, rađa se i dođe taj trenutak da Bog čovjekom postane, u svemu jednak ljudima osim u grijehu. I hladno će mu biti, i znoj će ga objevati, i strahove će proživljavati, i kušnje će ga moriti. Ali spasenje svima će donijeti, svojim životom ljubav i istinu svjedočiti, za sve ljude sebe žrtvovati. Hajdemo, anđeli moji, zasvirajmo, radosno malom Božiću zapjevajmo. A ja ću sada brzo u Betlehem odletjeti, ljudima reći što se dogodilo. Reći im da se božansko dijete rodilo. Eno, već ih vidim dolje. To su pastiri, Rafo. Onda ću najprije pastirima radosnu vijest pronijeti i objasniti im da će im mali kralj vječno spasenje donijeti, a pastiri neka govore i drugima. Tako će radost spasenja i vječnoga života donijeti veselje svim ljudima. Dok Rafo pastirima leti, mi, svi drugi anđeli, zasvirajmo i Isusa pjesmom ugrimo. Bog je htio da se njegov sin Isus rodi u štali, kao čovjek siromašan, ponizan, mali. I kad god nam teško bude, sjetimo se da je i Isus bio čovjek i brinulo ga je sve ono što brine i nas ljude. Isus nam je sličan u svemu osim u grijehu. Stoga trudimo se svakoga dana i mi biti slični i njemu.
tako ćemo malo pomalo svjetliji i radosniji biti, pa jednoga dana i s njim zajedno u vječnosti živjeti.